najljepši dar koji možeš dati, a i primiti. Ljubav je taka velika i šarena. Ljubav je beskrajna sreća, ali ljubav je i Bog koji trpi da zaštiti obitelj i prijatelja. Za mene je ljubav uputa na more, na valu. Ima svoj uspona i padanja, ali kada nađeš pravi val, želiš ploviti na njemu i ostati s njima zauvijek. Ljubav u mojem srcu najbolji prijatelj. Ona je svuda oko nas. Ljubav te uvijek slijedi. Ako je izgubiš, moraš učiniti sve da je nađeš, a kada je nađeš, ljubav postaje dio tebe zauvijek. Ljubav osjećam na svakom koraku, u zagrljaju, igri i toploj riječi. Prepoznam je u mnogim pretnim nakonima, srcu, poljubcu, porukici ili slatkom daru. Ljubav svatko može pronaći. Ljubav je sve što ti treba, put život i do neba. Ljubav je sve za što se voliš, ljubav ti se smiješi dok nosiš cvijet osobe koju voliš. Za ljubav si spremna sve učiniti, za ljubav ti se protiv srama i straha boriti. Ljubav je svjetlo u tami i cvijet na livadi. Ljubav je sunce što nas grije i golubica što se golubu smije. Ljubav je nešto najljepše što ti netko može dati. Ljubav je mamin zagrljaj, tatin pogled što te prati. Ljubav je kada želiš sa nekim puno vremena provesti. Ljubav se u svakom srcu krije, samo trebaš pustiti da ljudi od ljubav je cilj moga života. Ljubav pokazujemo na različite načine. Možemo voljeti obitelj, domovinu i simpatiju. Možemo voljeti tajno ili poraditi svima kolika je naša ljubav. Vrlo je jednostavno. Samo se srcem dobro vidi. Bitno je očima nevidljivo. Vjerujem da smo se večeras okupili kako bismo izoštrili te pogled srca. Svatko ima nešto ljubavi reći, a može najsnažnije govori upravo kada šuti i sluša. U predvečerima slušajući stihove najljepših ljubavnih pjesama u izvedbi večerašnjih gostiju, Zlata Čežnja i našeg recitatora. Ljubav. Jedino se ljubav djelići obnaša. Ne pita zašto, govori iz srca. Dotiče i proglašava dotaknutoga. Nikad ne objašnjava. Uživamo u počelovi ljubavi. Ako mislite da nas ne čujete, da budemo prijavni, zato vam recite pa ćemo probati. A vjerujem da će biti sve u redu.
Holy
Noć je sišla u nevidljivih načina i ti jedino snimaš u meni poput jakora. Nitko drugi, ljubavi moja, neće spavati u mojom snu. Pođimo zajedno, preko voda vremena. Nitko osim tebe neće putovati sa mnom po svijetu. Ni sunce, ni mjesec. Samo ti, moja zvijezda. Iz tvojih ruku, sa tvojih nekih otvorenih dlanova, nježne pjesme padaju i nestaju kao kapi. Sklopila si svoje oči poput siva krila dna. Dok ja plutam vodom koja teče, koja me odnosi, a u svojoj sudbi vrti se noć, zemlja, vjetar. Ja sam bez tebe, samo tvoj san.
a ljubavi ne bi imalo, bio bi vjeć riječi i cimbal što zveći. Kad bi imao dar prorokovanja i znao sva tajstva i sve spoznaje, i kad bi imao svu vjeru da bi i gore premještao, a ljubavi ne bi imao ništa sam. I kad bi razdao srce, kad bi predao tijelo svoje da se sadrže, a ljubavi ne bi imao, ništa bi ne bi koristilo. Ljubav sve pokriva, sve vjeruje, svemu se nada, sve podnosi. Ljubav nikad ne prestaje. Prorokovanja uminuće, jezici uminuće, spoznaje uminuće. Jer djelomično je naše spoznanje, djelomično prorokovanje. A kada dođemo savršeno, minuće ovo djelomično. Kad dijak nejače, govorak kao nejače, mišljak kao nejače, razlučivak kao nejače, a kad posljedom zreo čovjek, odbaci ono nejače. Doista, sada gledamo kroz zrcalo u zagradi, a tada lice u lice. Sada spoznajem djelomično, a tada ću spoznati savršeno, kao što sam i sam spoznao. A sada ostaju vjera, ufanje i ljubav. To troje. A najveća među njima je ljubav. Vjeruj u ljubav i ljubav je sve. Vjeruj u ljubav i sačuvaj nju. Vjeruj u ljubav i dobro i zlu.
Hvala
Naša valentinovska fešta se nastavlja plesom sedmaša i osmaša koji će plesati valce, a nakon toga će imati plesno večer. Zato ih molim da dođu dolje da nam pomognu da raščistimo podi. Vama svima koji ste danas bili s nama puno hvala. Spremni?